Pitali ste o Europskoj uniji. Mi mali poljoprivrednici nemamo šanse u Europskoj uniji. Europskim novcem mali poljoprivrednici moći će povećati kvalitetu svojih proizvoda. To će olakšati njihovo plasiranje na domaće i europsko tržište, a europski standardi pridonijet će boljoj zaštiti hrvatskih potrošača. Osim izravnih potpora poljoprivrednicima, europski fondovi pridonijet će i razvoju hrvatskog sela. Uzmimo za primjer Poljsku, u kojoj su mali poljoprivrednici isprava bili najgorljiviji protivnici članstva, a danas su najveći zagovornici. Ulaskom u Europsku uniju, usitnjena poljska gospodarstva doživjela su pravi procvat. 0800 622 622.